111. sjednica Saborskog kluba zastupnika HDZ-a ovoga puta u Slavonskom Brodu iz kluba ističu to nam je povremena praksa. Gdje održavamo sjednicu, redovnu sjednicu kluba, radnu sjednicu kluba, ali u pravilu na našoj sjednici tada nazoče i lokalni gradonačelnici, načelnici koji i župani koji dolaze iz redova Hrvatske demokratske zajednice, naši predsjednici gradskih i općinskih organizacija. Na taj način želimo približiti rad kluba sredinama u koje dolazimo. Uz posjet Đuri Đakoviću i državno jamstvo koje je, podsjećamo, za tvrtku donio spasonosno rješenje za revitalizaciju i nastavak poslovanja, u županijskoj komori među zastupnicima i općinskim načelnicima pričalo se o još nekoliko tema. Jedna od glavnih sveučilište u Slavonskom Brodu, kao i najava izgradnje škole Milan Amruš za djecu s poteškoćama u razvoju. Već smo i prošle godine i čak i prilikom izrade državnog proračuna o tim projektima razgovarali. Ja se nadam da će se tijekom godine iznaći rješenje kako bi se odgovorilo na takve zahtjeve. Naravno da smo razgovarali i na našem stranačkom sastanku o nečem drugom što je tako isto važan generator naša, to je sveučilište, i ja vjerujem da ćemo ove godine, i predsjednik je obećao da ćemo evo ući u tu prvu, da kažem, školsku godinu našega sveučilišta. Što se tiče projekata Milan Amruša, on je u proračunu sa 15 milijuna kuna i županija je stavila u svoj proračun i grad je stavio u proračun. To je sad stvar osnivača, znači grada i ministarstva, da sklope ugovore, krenu u realizaciju tih projekata, tako da se puno ulaže u Brodsko-posavsku županiju. Neizostavno pitanje i unutar stranački izbori. Želimo da se doista stranački izbori održe, naši unutar stranački izbori održe na vrlo visokoj demokratskoj razini, koja će svakako doprinijeti snaženju Hrvatske demokratske zajednice u unutar stranačkim izborima koji nas ove godine očekuju. Uskoro se tako mogu očekivati i kandidature za predsjednika stranke. Svi oni koji mogu i koji se odluče, Hrvatska demokratska zajednica će im omogućiti ravnopravnu utakmicu. U međuvremenu dio županijskih organizacija, pa i Brodsko-posavska, kao i pojedinci, dali su već unaprijed otvorenu podršku aktualnom predsjedniku Andreju Plenkoviću. Podržat ću Andreja Plenkovića na unutarstranačkim izborima Hrvatske demokratske zajednice zato što je najbolji predsjednik vlade u Hrvatskoj, rekao bih, i na europskoj razini. I dodao bih tome da premda su manipuliranja populacijom sve prisutna, sve jača, sve snažnija, ja sam onaj koji ostaje i zagovara frivolne teme kao što su međunarodno pozicioniranje Hrvatske, kontinuirani gospodarski rast, svakog dana sve uspješniji, sve bolji standard svi koji žive u Hrvatskoj. U oči parlamentarnih izbora Milas dodaje, članovi oporbe imat će uskoro priliku ponuditi hrvatskom narodu ono što imaju za reći. A s druge strane će biti Andrej Plenković koji će prezentirati sva postignuća Vlade Republike Hrvatske, sve ono što su napravili, i vjerujem da će tada svi komentari, rekao bih, pojedinaca, skeptika, postati bespredmetni i da će narod dati svoju potporu Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Sa sjednice Saborskog kluba zastupnika u Slavonskom Brodu Plenković je svoje stranačke kolege još jednom pozvao na zajedništvo uoči parlamentarnih izbora, bez obzira, kako je rekao, na pojedina različita stajališta.